I pozdrav ljudi, ja sam vaš najdraži edgelord, vaš drugi najdraži edgelord. Naravno, nakon Shadowa, očito. Taj filmski fan. I danas, ljudi, smo dobili drugi službeni trailer za Sonic Super Rush 3. I, ljudi, ne mogu vjerati da ovo govorim, ali gdje je ovaj trailer bio prije? Ozbiljno. Film izlazi idući mjesec. Idući fucking mjesec. I tek smo sad dobili drugi trailer. Paramount, koji kurac radite sa marketingom vaših filmova? Ono, ozbiljno, šta je ovo? No okej, što god. To je trenutačno nije poanta. Poanta je, drugi trailer je jebeno zakon. Za razliku od prijašnjeg videa, koji je toliko besmislen i bespotreban, možda, da ga vjerojatno većina vas nisu niti vidjeli, ovaj, ljudi, toliko puno novih informacija je u ovom traileru, da nisam to mogao vjerovati. Znači, prvi trailer, da, bio je dobar i ono, bilo je cool vidjeti sve ovo, ali jednostavno je imao ovaj, ajmo reći, vibe kao, ne znam baš koliko će ovo dobro biti, mislim. Prvi film kojeg sam konačno vidio, kao što sam rekao prijašnji put, ono, stvarno dobar. Drago mi da sam ga konačno vidio. Drugi film, da, bio prilično zabavan i da bolje od prvog, tek toliko da se zna. No vjerujte mi na riječ kad vam kažem, ja osobno mislim da će treći Sonic film biti najbolji od svih. Apsolutno, znači, bit će kao savršeni završetak ove trilogije, iako je očito da ako ovaj film dobije dovoljno novaca, napravit će još jedan, tako da... Samo zato što kažem da je ovo dobar, da će ovo biti dobar završetak trilogije, ne znači da neće biti samo jedna trilogija, može biti dvije trilogije, kao ovo će biti kraj prve i onda nakon toga počinjemo drugu trilogiju, to jest, znate, film 4. No okej. Sada, idemo preko novih stvari koje su bile u traileru. Kao prvo, sada, ljudi, ako imamo bilo kojih Sonic fanova, kao pravih Sonic fanova, oni koji su igrali igrice, može li mi itko objasniti zašto Dr. Robotnik želi prerezati mjesec sa laserom? Jer to je nešto što se dogodi u igricama, jer ja se stvarno ne sjećam kada je Dr. Robotnik ili Eggman ili kako god da ga želite zvati htio prerezati mjesec sa laserskom zrakom. Koji je to k? Tako da, nije mi jasno, ali jebi ga, izgleda cool. Također, ne znam zašto se Shadow i Sonic bore u dijelu koji izgleda kao vulkan. Opet, poprilično sam siguran da vi Sonic fanovi koji se gledalice ćete mi možda, ajmo reći, ili barem se nadam da ćete mi objasniti, zato što ste tako dobri i sve ostalo, zašto se oni bore u dijelu koji izgleda kao vulkan, kada je očito da bi se ovaj film trebao događati u Tokiju, jer za one od vas koji ne znaju, japansko ime za Sonic Super Rush 3 je Sonic X Shadow Big Tokyo Brawl. Ili ti ga drugim riječima, većina ovog filma će biti u Tokiju. Zašto se onda bore u vulkanskoj pustoši koja nema smisla da uopće postoji? Nemam jebenog pojma, ali hej, spreman sam saznati. Što se tiče svega osloga, je većinom ono što smo vidjeli prije, da vidjeli smo stvari koje su vidjeli u prvom traileru, no onda smo vidjeli par stvari koje nisu bili u prvom traileru, kao, na primjer, više Gun Corporation vojnika, više ljudi u uniformama, više stvari koje će se dogoditi u ovom filmu. I gledajte, stvarno nemam puno za reći o bilo čemu od ovoga, jer opet, film još nije izašao, nisam ga još vidio, ne mogu vam reći ništa što niste sami vidjeli. Ali, ajmo reći da moram reći nešto o prijašnjem traileru. Nešto što prije nismo znali jer prije nije postojalo, a to je to je prvi trailer
sinkroniziran na hrvatski. I ljudi, znate kako anime fanovi su kao svaki put kada je anime preveden sa japanskog na engleski zvuči grozno? Pa, ako mislite da to zvuči grozno, onda vjerujte mi na riječ, hrvatska sinkronizacija američkih filmova je još gora. Drugim rečima, da, vidio sam prvi trailer na hrvatskom i svatko zvuči grozno. Ljudi, uopće se ne zabavam. Ako idete gledati ovaj film, ako živite u Hrvatskoj, definitivno će vam pustiti sinkroniziranu verziju, u kojoj svi zvuče apsolutno nikako kako bi trebali zvučati. Ljudi, ozbiljno, znam da ovo kažem ironično, ali ja i moji prijatelji bi napravili bolji posao u mom tavanu od ovih profesionalnih voice sektora. Tako da, to je sve što imam za reći, osim naravno, bolje vam je da se pokažete na ovom filmu, jer ako ne, dolazim po vas. Ja sam taj filmski fan, vidimo sljedeći put.